Pozdrav, ja sam Nevis Spektor Paul, u ovom današnjem kratkom videu vam predstavljam Volvo V60 iz 2016. godine. Vozilo ima 155.000 km, drugi vlasnik, 2018. je sa 40.000 km uvezen iz Njemačke, od tada isti vlasnik vozila. Servisiran uredno, servisna knjiga dostupna, od opreme imamo prednje istražne parkirne senzore, aluminijske naplatke, Big Xenon svjetla, te prednja dnevna svjetla su LED. Od strane neostara vozilo je kontrolirano uređaje za mjerenje debljine laka, te je također kontrolirano i dijagnostičkim uređajem. Retrovizori, elektropodesivi i preklopivi, sva četiri elektropodizača stakla, sjedala podesiva po visini, automatska svjetla, tempomat, kožni volan, super očuvan, automatski mjač naravno, GPS navigacija, automatski klima uređaj, grijana sjedala, bočni zračni osjeci te zračne zavise. Ovo vozilo možete pronaći na neostar.com platformi te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar Inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na vaše eventualne upite. Kupnju ovog vozila ostvarujete Neostarovo jamstvo u trajanju 6 mjeseci, te na vozilo ne plaćate primis. Za sve dodatne upite stojimo na raspolaganju. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!